tijekom nedjelje ispod petke zamijećene su mrlje nastale ispuštanjem fekalnih voda koje su zabrinule dio građana sudeći po informacijama iz vodovoda nema mjesta panici poznato je naime da je vodovod već početkom i našim građanima znači da je početkom ožujka objavio najavio moguća ispuštanja kanalizacije na toj lokaciji e, tako da evo ja ovdje koristim priliku da pošaljem poruku svim građanima dubrovnika koje ovo zanima umirujuću apsolutno znači mi smo najavili radove i radovi su u tijeku a radovi koji se izvode sve su samo nejednostavni mi saniramo podmorski ispust koji je već prošle godine djelomično saniran onoliko koliko se moglo i vremenski i tehnički sada je ovo ajmo reći druga faza koja bi trebala konačno zagarantirati da ovaj podmorski ispust funkcionira na najoptimalniji mogući način. Problem na peci je starost i one značake koji idu usporedo s njome. Obzirom na njegovu konstrukciju koja je loša koju smo mi u prošloj godini analizom svih mogućih detalja utvrdili da ona nije dobra i u tom smislu se priprema i novi projekt podmorskog ispusta i taj projekt će riješiti konačno problem. A ovo je jedna sanacija koju smo čvrsto uvjereni da će garantirati sigurnost tijekom turističke sezone građani su po ovom pitanju jednoglasni e, pa ja smatram da je to sramota za dubrovnik i da bi se to trebalo riješiti prije turističke sezone jer za grad poput dubrovnika to je neprihvatljivo pa ne je ja mislim da to treba riješiti prije sezone i što prije to sanirati ništa a što je sa ovim kupačima uvali a ne znam sad nema ja puno kupača ali svakako da je sezona bio bi veći problem ali ovako nije ništa, ništa bolje pa evo, ako ste me to obavijesli, ja nisam s time upoznat, ali zadnji put je isto tako bio problem prije koliko par mjeseci. I ako se to ponovo pojavilo, onda je stvarno krajnje vrijeme da Dubrovnik to sanira i da se konačno riješi ta situacija sa kanalizacijom. A realizacija mogućih pročistača na petki mora čekati Amen gradskog vijeća.